HDZ protivno poslovniku pokušava odugovlačiti postupak, sve kako bi valjda u dogovoru ili sa pritiskom na Ustavni sud došli do toga da Plenković bude oslobođen. Što se tiče referendumske inicijative, potpisi su došli, sindikati više ne žele pregovarati, kako bi biti razlog situacije? Dakle, procedura je sada jasna. Nakon što je predsjednik Sabora to zaprimio, trebao bi uputiti odboru za Ustav koji bi po ustaljenoj praksi to trebao uputiti dalje vladi na prebrojavanje. S obzirom na broj potpisa o kojima se radi, ne vidim nikakve zapreke da prebrojavanje ne ide po onom sustavu kojeg se razvilo dok je ministar uprave bio gospodin Bauk, gdje se u jednom brzom i kratkom postupku pregleda samo uzorak i onda se na temelju toga utvrdi ima li ili nema dovoljan broj potpisa. A nakon toga vjerujem da ćemo ovo pitanje uputiti Ustavnom sudu. To ne znači da mislim da je pitanje nužno protuustavno, ali mislim da je dobro da u skladu sa dosadašnjom procedurom uputimo Ustavnom sudu pitanje na prethodnu ocjenu kako bi izbjegli da po provedenom referendumu i po vjerovatnom uspjehu na tom referendumu Ustavni sud ukida zakon koji su usvojili hrvatski građani.